Naši sljedeći gosti dolaze iz Rotary kluba Rijeka Novi Val. S nama su Andrej Belančić, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. I predsjednik kluba Toni Primorac. Dobar dan. Dobar dan. Evo, povod je donatorska večer koju organizirate za udrugu Srce za nju. Andrej, vi ste voditelj cijele akcije, pa mi evo recite zašto ste odabrali upravo udrugu Srce za nju. Evo, pa ovako nekako priča je krenula. Ja sam inače po profesiji sam liječnik, inače sam humanitarac, član sam kluba Rotary Rijeka Novi Val i gastroljubac, možemo to tako reći. I sve te tri ljubavi, ajmo reći, te tri komponente su se spojile u jednu akciju. Svi moji prijatelji u klubu isto tako su nekako gastroljubci, ali i naše akcije su najviše usmjerene i na zdravlje ljudi, ali i na nekakav okoliš, što su nam bile i dosadašnje akcije, i tako se je sve nekako povezalo u ovom smjeru. Odlučili smo se napraviti nekakav gastro event, normalno humanitarnog karaktera, odnosno donatorsku večeru. Odlučili smo se za našu udrugu Srce za nju zbog nekakve empatije. Riječ je o udruzi, kao što većina gledateljica i gledatelja vjerojatno zna, koje pomažu ženama sa kroničnim životno ugrožavajućim bolestima i znači prelaskom primjerice i prijevozom s i na kemoterapiju. Nas je to nekako dirnulo. Odlučili smo upravo sva sredstva koja prikupimo ovom akcijom njima donirati i na taj način podignuti im kvalitetu života i olakšati im borbu sa tim najtežim upravo bolestima. Evo, pa tako je krenula na taj način nekakva priča. Evo, povezali su se sve tri ljubavi, ajmo reći u jednu. Lijepo, vjerujem da će se to sve, da se to sve lijepo poklopilo. U kojoj fazi je akcija? Tko su vam partneri? Pa, ajmo reći, znači, akcija se zahuktava. U završne su faze, znači, same akcije. Donatorska večera održava se 15.4., što je subota u 18.30 sati u hotelu Laurus. Ja se nadam da će gledatelji i gledateljice se osloboditi to vrijeme pa podržati nas i doći. Akciju su podržali prije svega znači Liburnije hoteli, odnosno hotel Laurus, gdje se to zapravo i održava u tom prekrasnom hotelu u našim krajevima. Isto tako imamo podršku od šefa Stevena Vunića, koji je inače vlasnik restorana Zijavica poznatog, i podršku normalno glavnog šefa iz Laurusa, Denisa Beganovića. Podršku jako dobro smo dobili od naših lokalnih, što istarskih, što primorskih vinara, pa tako da nas podržavaju i Ipša, i Plovanić, i Rosi, i Prelac, a imat ćemo i maslinara, nagrađivani Brist Olive Oil, tako da to smo sve jedno povezali i sve će to biti uz nekakvo ugodno prijateljsko ozračje i nekakvu jazz muzikicu, imat ćemo i jazz band koji će nas popratiti, tako da ja mislim da će biti to lijepo i da ćemo na taj način se i podružiti i degustirati fine slasne riblje kreacije, ali prije svega... To ćemo otkriti nešto što je na meniju ili će to ostati? Pa to će ostati tajna. Ajmo reći da će biti jedan kvalitetan wine pairing, tako da bit će slasne riblje kreacije koje će biti uparene sa finim vinima. Evo, vina mogu otkriti. Biti će nam Malvazija od Rosija, Muškat od Rosija, tako da imat ćemo i to uparivanje i sa desertnim vinima. Biti će isto tako Belica od Plovanića, odnosno od vinara Rubeše, i imamo isto tako od Prelca dobar pjenušavi brut, tako da evo što se toga tiče to ću otkriti, a meni će biti, evo dođite pa degustirajte. Da. Neka nešto ostane za iznenađenje. Evo se, pardon, sam još sam dovezu na naše donatore, donatori su osobe bez kojih cijeli event ne bi ga ni bilo. Tu bi istako Duks Nekretnine, koji su također jednu poznamošnu donaciju dali, golf vježbalište u Brseću, zatim imamo Imp-Komp iz Čakovca, tu bi još naravno Liburnija Rivijera istako i hotel Laurus, također imamo i Star Trans prijevoznika kao donatora, Monte Electro, da li sam još nekog zaboravio slobodno? Pa u principu lista se samo širi, Također i lokalni Rotary klubovi diljem Hrvatske odlučili su podržati ovaj projekt. Evo zadnje informacije o donacijama od Rotary kluba Mali Lošinj. Evo, lijepo. Kad smo kod Rotary klubova, Rijeka Novi Val je jedan relativno novi klub. Evo, kad je nastao? Mi smo nastali 2019. godine. Tu je potrebno istaknuti da je sami kostur, nazovemo naših članova ekipe, mi smo ponikli iz Rotaract Rijeke. Rotaract Rijeka je, možemo reći, mlađi ogranak Rotarija, to je od 18 do 30 godina, i mi smo dosegli 30. godinu i rekli smo šta ćemo sad. Hoćemo se pridružiti nekom postojećem klubu ili ćemo napraviti svoj vlastiti klub, i tu je, možemo reći, potegla Lina Ernja, koja nas je okupila desetak članova koji su prije bili Rotaract Rijeka. Tu smo prikupili i druge članove, osnovali smo vlastiti klub, tako da mi već od 2019. do današnjeg dana djelujemo
kao udruga i napravili smo veći broj projekata. Evo, Andrej, jeste i vi od početka ili... Tako je. Od početka upravo, evo, moj prijatelj Toni me i pozvao u klub, tako da preko njega sam i ušao u klub i jedan sam od osnivača isto tako, da. Također bi istakao, mi imamo i Facebook i Instagram stranicu, dosta smo vidljivi prema van. Pozivam sve zainteresirane, neka se jave. Vjerojatno ste vidjeli možda od prije naše neke projekte, akcije, tako smo imali projekt Ja sam tu. Teme koje mi kroz projekte ističemo je naravno humanitarni karakter, promicanje dječjih i ljudskih prava, zaštita okoliša. Pa smo primjerice tako, ako imate priliku prošetati Lungomare, odnosno terminalom, imate sa lijeve strane jedan oslikani mural, to je u sklopu projekta Ja sam tu, gdje smo promicali zapravo i zaštitu dječjih prava. Zatim je tu bila zaštita okoliša, plastična nije fantastična, gdje smo također i dijelili platne vrećice na, što se tiče tržnice, i isticali dakle svetost plastike. Dakle, niz projekata je već iza vas. Ako vam se neko želi priključiti, da li se to može ili kako to funkcionira, kako se to pristupi? Naravno, svi zainteresirani mogu nam se javiti putem naših, imamo Facebook stranicu, imamo Instagram stranicu, znači riječ je o Rotary Rijeka Novi Val stranici, imamo također email istoga imena, tako da ako je neko zainteresiran, slobodno nam se može javiti tim putem, što za neke informacije za samu večeru, ako bi naravno došao, na koju još jednom pozivamo, a što za nekakve suradnje u vidu projekata ili uključivanje u članstvo, slobodno bit će nam drago da nam se zainteresirane jave tim putem. Evo, kojeg zanimanja su vaši članovi? Vi ste liječnik, vi ste odvjetnik, ostali? Građevinari, medicina, arhitekti. Znači, zaista različite zanimanje. Bitno je naglasiti da je Rotary inače međunarodno udruženje koje okuplja osobe iz stručnog i profesionalnog svijeta koje promiču humanitarne ciljeve. Tako da Rotary diljem svijeta ima 1,5 milijuna članova, on djeluje kroz distrikte. Primjerice, jedan distrikt može imati unutar sebe jednu državu, može više. Mi imamo distrikt Hrvatska i u Hrvatskoj ima 68 klubova, a ovdje na ovom lokalnom području djeluje 5 klubova među kojima smo i mi. Ali evo, lijepo surađujete... Tako, i sa drugim lokalnim klubovima, naravno, međusobno se podržavamo. Prosjek godine je 33, tako da su mi usporedbi sa drugim klubovima... Znači, jako mladi. Prosjek, tako. Evo, imate još jednu akciju, sam vidjela, Art Pazar, koja uskoro slijedi. Tako, Art Pazar će se održati 6.5. na terasi bara Fino Vino. On je u sklopu jedne... Volite vino? Volimo. Nadovezat ću se na sljedeću akciju, također u 6. mjesecu. Art Pazar 6.5. to je jedna umjetnička humanitarna manifestacija gdje ćemo mi na terasi tog bara izložiti predmete. To će biti umjetnine, umjetnički rekviziti, zatim second hand odjeća, dizajnerski nakit. Te predmete smo prikupili diljem umjetnika Republike Hrvatske. Mi ćemo to izložiti, naravno davati građanima u zamjenu za određenu donaciju, a sve će se donirati inicijativi Čisto posebne. I onda ćemo odmah naredni tjedan organizirati očišćenje jame u okolici Rijeke. Evo, dakle, zapravo jako ste vrijedni, svaki mjesec jedna akcija. Evo, za kraj A u šestom mjesecu imamo aukciju vina. 16.6. na bazenima hotela Ambasadra ćemo održati aukciju vina. Ono što je zanimljivo kod tog projekta, što ćemo ga raditi zajedno u suradnji sa Rotary klubom Alma Mos iz Novog Sada. Evo, i očekujemo lijepo, 150 do 200 uzvanika i naravno sve ide javni humanitarni karakter, odnosno odredit ćemo korisnika i donirat ćemo sredstva. Znači i međunarodna suradnja. Tako. Evo, za kraj se mi vratimo još večeri za nju. Znate li za što će udruga utrošiti novce? Pa, znači, u principu za rad svoje udruge. Njihov najpoznatiji projekt kojim se najviše bave je upravo taksi prijevoz i prijevoz žena s i na kemoterapiju. Mislimo da je to jako bitno, jer tim ženama normalno je zbog malignih različitih bolesti narušena kvaliteta života, a ova i nekakva potpora u tom prijevozu i nekakva emocionalna podrška svakako je dobrodošla. Tako da, evo, dobar dio sredstava će biti utrošen s njihove strane i na taj dio, što im je zapravo i glavni djelokrug i rad trenutno. Da. Evo, za one koje smo sad motivirali da dođu na večeru, kako da vam se jave? Znači, javiti nam se mogu, znači, primjerice putem naše
našeg Facebooka ili Instagrama, znači upišite Rotary Rijeka Novi Val i mi ćemo vam vrlo rado odgovoriti. Isto tako imamo i naše web stranice istoga imena, tako da možete nam se javiti na bilo koji od ta tri načina. Cijena i kotizacija po osobi je 120 eura i sve ide u potpunosti u ovaj humanitarne svrhe samoj udruzi. Tako da evo, bit će nam drago, možete nam se javiti privatno ili meni ili Toniju isto putem Instagrama ili kako god, mi ćemo vam isto odgovoriti. Kojim god kanalom da do nas dođe informacija, dobit ćete pravovremeno odgovor i evo, bit će nam drago da se vidimo u hotelu Laurus, da još jednom ponovimo 15.4. u 18.30 sati. Evo, pozivim našim gledateljima da ne propuste vrhunsku večeru, vrhunska vina, a naravno sve začine humanitarnim dijelom. Pratit ćemo i vaše naredne akcije. Evo, hvala vam na dolasku i pratit ćemo vaš rad. Hvala vam na pozivu. Hvala na pozivu.